Ja vjerujem da je velika većina nas do jedne određene mjere informirana što se tiče razvoja tog velikog otpadničkog sistema nakon smrti apostola. O čemu smo više govorili u prethodnom dijelu ove serije opustošenje svetišta. Zanimljivo je da su mnogi crkveni povjesničari čak suosjećajno pisali o iskustvima prave crkve. Zaista kad to pogledamo sa strane, možemo uistinu reći da je Sotona napravio remek dijelo od te tajne bezakonja o kojoj je Pavao pisao u svoje vrijeme u drugoj poslanici Solunjanima. Stvarno, sa kakvom izvrsnošću i profinjenošću je on sve organizirao. Zaista, kako je pametan taj naš drevni neprijatelj. Sloboda je u tim vremenima postala nepoznatom, ne samo na području duhovnog, nego također i u čisto svjetovnim stvarima. Cijeli svijet je na koncu došao pod vlast tih duhovnih tirana. Veliki grad vladao je nad kraljevima zemlje, to je točno vidite zapisano ovdje ako ne u vašoj Bibliji pratite, u Otkrivenju 17. poglavlje 8. redak. Znači, Otkrivenje 17. poglavlje 8. redak. Bilo je to očito ispunjenje te Ivanove vizije. Dakle, Otkrivenje 17. Dakle, 18. Kaže, a žena koju si vidio, dakle Babilon, je, kaže, taj grad veliki, i zapazite šta kaže, što vlada nad kraljevima zemaljskim. Međutim, mi zapažemo da ni u jednom trenutku svijet nije bio bez svjetla božanske istine. Vi ste svjetlo svijeta, rekao je Isus, i ta riječ je bila istina. Gospodin se je u svojoj beskonačnoj mudrosti brinuo za svoje prave učenike, koji su bili u pustinji, simboličnoj pustinji, daleko od svih drugih priprema i ovisni isključivo o njemu. Riječ Božja bila im je draga, veoma draga, ali su platili veoma visoku cijenu za taj dragocjeni dar i za svjetlo koje je strujalo iz njega. Kad su došli u kontakt sa njim i dali mu mjesto tom svjetlu u svojim srcima, otresli su prašinu sa svojih nogu s pouzdanjem u Gospodina i pošli su van iz tog grada sa radošću. Takvo izlaženje se je događalo, dragi prijatelji, stalno tijekom cijelog ovog evanđelskog doba. Prirodno, oni koji su izišli van ili koji su bili izopćeni ili isključeni, bili su naravno nazvani nelojalnima, bili su nazvani Sotoninim saveznicima, ali spoznaja tih izbačenih zbog koje su imali prednost da nose sramotu i trpe zbog svog vođe i zbog njegovog imena, koji je također bio slično tome izopćen i isključen, davala im je snagu. I tako su oni postali pobjednici. Vjerni sve do samoga kraja. Mi se moramo suzdržati od citiranja imena mnogih Gospodinovih svjedoka koji su iz ljubavi prema njemu rušili te simbolične utvrde i, dakle, kako kaže Pavle tamo u drugoj Korinčanima, to su upravo oni radili druga Korinčanima 10, 4, 5, kaže, obaramo za rušenje utvrda, jel, naše oružje, druga Korinčanima 10, 4 i 5, kaže, da rušimo utvrde, obaramo uz umišljenosti i svaku uznositost koja se diže
protiv spoznavanja Boga. I to su oni, vidite, radili. I bili su vjerni sve do smrti. I mi ne znamo imena mnogima od njih. I također sačinjavaju oblak Božih svjedoka. I kao što je Isus njihov vođa bio ismijavan, kada je bio u vlasti slugu tame tijekom njihovog časa, prema Luki 22:53, tako su i oni jednako tako, isto tako, bili ismijavani. Mi vidite, vidimo njih sve u viziji, kako oni u jednoj totalnoj ovisnosti o Bogu, sa radovanjem, sa licem koje je bilo poput lica anđela, kako je Stjepan opisan u dijelima 6:15, trpe i umiru za njega. I stvarno, kako boli naše srce kada vidimo sa kakvom okrutnošću se postupalo sa njima. Uzmite za primjer brata Jana Husa, tog vjernog čovjeka Božijeg koji je bio osuđen da bude spaljen na lomači. Svećeničke haljine koje su prethodno bile stavljene na njega su bile podrapane sa njega sa prokletstvima koje su izgovarali tom prilikom, kao što je isto i kraljevska haljina bila haljina na Isusa, pa su kasnije ju skinuli, isto su ga proklinjali. Jel? I taj jedan brat im je dopustio da mu stave na glavu papirnatu kapu u obliku krune, a koja je bila ukrašena sa karikaturama demona na toj papirnatoj kapi, i takvog su ga spalili. I vidite, tako su zli uvijek nagrađivali lojalnost vjerni. Njihovo stajanje na Gospodinovoj strani i strani njegove svete i posvećujuće istine. Dakle, uvijek je zbog toga uslijedila prokletstva, i dakle oni su bili, da kažemo, pod navodnicima počašćeni sa karikaturama demona. Mi se također, evo, sjećamo i djeteta Božjeg iz naših vremena, protiv kojega je, nakon što naravno se on više nije mogao suzdržavati, a da ne objavi taj silazeći trend crkve, onda je bila data javna izjava za njega. To je bilo, dakle, u njemačkoj stražarskoj kuli iz 1926. godine na stranici 352, citiram što je glasilo tamo, kaže, ja sada skrećem pažnju, dakle to Rutherford piše, ja sada skrećem pažnju prijateljima na to, dakle, da oni mogu sada smatrati, i onda je naveo ime tog dobro poznatog brata, saveznikom so neprijateljskih intriga, i kaže vladati se u skladu sa time. Naravno, to je samo bio daljnji zahtjev Božjem narodu da mrze tog, nazovimo ga protestanta, kao bezakonika. Prije su dakle, takve ljude nazivali hereticima. Vidite, zahtjev ili zapovjed da se smatra tog konkretnog svjedoka istine kao saveznika neprijatelja nam, vidite, priziva na um slična iskustva gore spomenutog svjedoka istine brata Jana Husa. Kada su tu papirnatu krunu mu stavili na glavu, i dakle, kada je on bio pričvršćen za taj stup na kojem je bio spaljen, također onda su bile izgovorene riječi da, dakle, on mora biti spaljen sa đavolima ili demonima čiji je saveznik on ovdje bio. Vidite, mi ovdje zapažamo da su
mnoga od tih odvajanja od dakle pa tog palog i odbačenog sistema bila dobra i plemenita u Božjim očima. Evo ako molim vas zajedno pogledamo tekst u 1. Korinčanima 11:19, dakle 1. Korinčanima 11:19. Tu stoji: jer treba biti i krivovjerja među vama da se oni prokušani očituju među vama. Dakle, jer će oni izići van, oni neće podržavati ta krivovjerja, jel? Ali on njih, vidite, dopušta, kaže da se oni prokušani očituju među vama. Vidite, jel? Inače bismo, znate šta, davno postali poput Sodome i Gomore da se takva odvajanja nisu događala. Prije i od reformacije, dakle, postojala su takva stvarno korisna odvajanja, ili reći ćemo izlaženje iz nje, znači iz Babilona. Ti pokreti su isprva bili plemeniti i dobri, ali vidite, Gospodin je uvijek iznova pokazivao da motiv da se iziđe iz zlih sistema, da bi se iskazivala čast novoj grupi Božje djece umjesto njemu, nije to što će imati njegovo potpuno priznanje. Nama nije poznato, barem koliko se nas tiče, dakle, da je bilo drugačije, uvijek je bilo tako, to je nekakav obrazac, da kažemo tako, da vidite, svaki od tih pokreta isprva, kažem, rođen iz plemenitih namjera, ali sa vremenom, vidite, je počeo iskazivati čast više sebi, odnosno njihovoj novoj grupi, umjesto stvoritelju. Drugim riječima, da je manje od one prve ljubavi bilo dano Gospodinu, kojemu se pravom pripada, nego, dakle, njihovoj novoj grupi drugovan. Mi ne kažemo niti jednu riječ protiv različitih odvajanja od vladajuće crkve. Baš naprotiv, mi to se slažemo sa time, da su ti pokreti sačuvali Božju crkvu od onečišćenja i sodomskih uvjeta. Ali mi želimo da svi mogu prepoznati sa otvorenim očima kako je, vidite, što se zapravo, jedan obrazak se uvijek događao sa svim tim pokretima. Kako je svi jedan od tih prvobitno dobrih pokreta na kraju završio kao sistem majke. Mi smo svi dobro upoznati sa različitim pokretima i također znamo da dakle, sa njima to razblje, dakle, u kojemu su oni bili je imalo božansko, naravno, priznanje i da je to prošlost. I vidite, iz svakoga od tih pokreta, kada su oni krenuli putevima svoje vlastite mudrosti, novi trebao nastati i nastao je, kojega je opet trebalo nadomjestiti. Sve dakle dok na koncu nije otišao na put sa kojim Bog ne bi bio zadovoljan. Sada vidite, prava crkva se je uvijek sastojala, vidite, od tih pokreta i heretika, hereza ili otpada. I kako je to, vidite, važno? Što bi se desilo? Dakle, da nije bilo tog stalnog pokreta, ona bi nestala davno prije pod kredima i dakle tim ljudskim dogmama i zavludama. Pratite i dalje nastavak ove zanimljive serije o opustošenju svetišta. Hvala vam na pažnju.